Pa mislim da smo stvarno otvorili prvo poluvrijeme jako dobro i da smo odigrali kako treba. Naravno u drugo smo ušli malo opuštenije, imali smo neke greške, malo smo u obrani pali mislim, ali na kraju pobjedili smo i to je najbitnije. Prvo mjesto je sada praktično osigurano, lijepo uvertira i za nedjelju. Pa naravno, mislim da ćemo ući još većom željom u nedjelju u tu utakmicu zato što igramo kući i sigurno ćemo imati dobru podršku i da će nas to još više nositi.